Ja ću vam govoriti o nemjerljivim zdravstvenim utjecajima redovitog konzumiranja maslinovog ulja. Za nečim što se naziva limun ili specijalnije ćemo još govoriti o samome limunovome soku. I što će se dogoditi u vašem organizmu, a ovo veliki broj osoba interesira, ima potpuno pogrešno shvaćanje što se zapravo događa ako svaki dan odlučite konzumirati jednu žličicu maslinovog ulja sa jednom žličicom limunovog soka zajednički promiješano. Na kraju ove ću vam emisije reći što možete očekivati od ovog tipa zajedničke kombinacije. Ali da bi to i malo počeli shvaćati što se zapravo događa kod ovakve vrste problematike ili zapravo eventualnih zdravstvenih blagodati, morat ćemo malo razlučiti što je zapravo maslinovo ulje i što su zapravo utjecaj na naše zdravlje od limunovog soka ili specijalno redovito konzumiranja organskog limuna. I mi ako želimo konzumirati i imati najbolje zdravstvene blagodati redovito konzumiranja maslinovog ulja, moramo razmišljati da ono mora biti ekstra djevičansko organsko, još ukoliko je moguće hladno prešano maslinovo ulje. I upravo iz te perspektive veliki broj ljudi će ostati šokirani kada vi redovito konzumirate maslinovo ulje na ovu verziju, što može očekivati za vaše tijelo. I mi zapravo kada govorimo uvijek je neočekivana radost kada se ispostavi da je nešto tako nevjerojatno ukusno, tako i nevjerojatno dobro za vas. Maslinovo ulje već je tisućama godina glavna tema mediteranskih kultura, koje datira još od starih Grka i Rimljana i danas je najpopularnije ulje za kuhanje u samoj regiji. Zapravo stručnjaci za prehranu nekakva istraživanja govore da rekli smo tisućama godina unatrag se u starim drevnim civilizacijama, specijalno rimskoj i grčkoj, redovito koristilo maslinovo ulje. I mi kada govorimo o samom maslinovom ulju, u usporedbi sa drugim uljima za kuhanje, maslinovo ulje ima jedinstveni potencijal jer ima veliku količinu izuzetno visokog postotka mononezaštićenih masnih kiselina koje se nalaze u cijelom maslinovom ulju. Kao rezultat toga konzumacija maslinovog ulja povezana je sa svime, od poboljšavanja razine kolesterola do jačih raspođenja, sve do jačih samokostiju. I kada govorimo osim tih mononezasićenih masnih kiselina, samo maslinovo ulje je krcatoš, a nešto što se nazivaju polifenoli. I mi kada konzumiramo redovito same polifenole, možemo reći da su specijalno to prirodno bioaktivni spojevi sa antioksidativnim svojstvima. Polifenoli djelomično pogoduju zdravlje i se bore protiv oksidacijskog stresa, vrste stijesa koje tijelo oštećuje lipide, proteine i DNK, na koji način doprinose srčanim bolestima, raku, dijabetesu i samoj demenciji. I to ono što smo rekli puno puta. Vi kada redovito konzumirate namirnice koje su bogate antioksidansima, a specijalno antioksidansima iz maslinovog ulja, djelovat ćete izuzetno protuupalno. I na prvom mjestu ću vam reći, redovitim konzumiranjem maslinovog ulja vi značajno poboljšavate funkcioniranje vašega srca i vaših krvnih žila. Jer bolesti srca i krvnih žila su najveći problem današnje modernog načina života. Redovita konzumacija izuzetno loših namirnica, pijenje velike količine lijekova desetljećima, jako malo vježbanja, prekomjerna tjelesna težina, enormna količina stresa i kronična nesanica dovode do velikog broja osoba da doživljavaju problema sa srcem. Visoki krvni tlak, nastanak krvnih ugrušaka pa nastanak srčanog udara vi možete na potpuno prirodan način početi sprječavati redovitim konzumacijom maslinovog ulja. Isto tako, maslinovo ulje, gdje velike količine upravo ovih mononezasićenih masnih kiselina i polifenola jako blagotvorno djeluje na funkcioniranje vašega mozga. Onaj dio vezan je za krvne žile i sprečavanje krvnih ugrušaka jako je bitno iz perspektive prevencije moždanog udara i nečega što se naziva demencija ili Alzheimerova bolest. Jer apsolutno su sva istraživanja apsolutno zapravo bi rekli jasna, jer mi kao nacija ili zapravo gledajući kao ljudi u svijetu izuzetno ubrzano, ajmo tako reći, starimo, imamo puno više starijih osoba nego ikada u povijesti, a imat ćemo ih još više u sljedećih nekoliko desetljeća godina života, a posljedica svega toga je puno veći rizik od nastanka Alzheimerove bolesti, Parkinsonove bolesti i bilo koje vrsta demencije. Isto tako i od moždanog udara, a upravo nam iz te perspektive značajno pomaže redovito korištenje maslinovog ulja.
Maslinovo ulje kao takve možemo reći da može smanjiti rizik od određenog vrsta raka. Iako nijedna hrana nije čarobni lijek za prevenciju protiv raka, konzumacija maslinovog ulja može biti jedan od razloga zašto se stope raka osobito niže u mediteranskim zemljama. Nalazi iz nedavne studije iz 2020. godine sugeriraju da ekstra djevičansko maslinovo ulje pokreće promjene u crijevnim bakterijama koje su povezane sa prevencijom raka debelog crijeva. A prethodna istraživanja su pokazala da žene koje jedu više maslinovog ulja imaju manji rizik od raka debelog crijeva i raka dojke. I nekoliko komponenti maslinovog ulja je antikancerogena svojstva kao što su oleinska kiselina, hidroksicetol, olekantol, fitosterole i nešto što se naziva skvalen. I vi redovito koristeći maslinovo ulje imate ona blagotvorna antikancerogena svojstva. Jer mi kada govorimo o samom raku možemo reći da veliki broj raka u današnjem modernom načinu života su izuzetno velikom porastu. U najvećem smo opasnosti od nečega što se naziva rak pluća za muškarce. Kod žena je to zapravo rak dojke. Međutim, jedan od onih enormnih raka, zapravo vrsta raka koji značajno rastu je danas rak debeloga crijeva. On je praktično u većini razvijenih zemalja svijeta već na 2. ili 3. mjestu, što je enormno velika povećana razina u odnosu na prije 20 do 30 godina. I generalno razmišljamo, blagotvorno protuantikancerogeno djelovanje redovitim konzumiranjem maslinovog ulja možemo naravno postići. Možemo reći isto tako, maslinovo ulje itekako podržava zdrave mentalne izglede i raspoloženje. Ono što možemo reći, u jednoj studiji 30% sudionika je ušlo u remisiju zbog umjerene do teške depresije nakon 12-tjedne intervencije mediteranske prehrane koja je uključivala maslinovo ulje. Dodatna istraživanja sugeriraju da korisne masti maslinovog ulja podržavaju središnji živčani sustav, pomažući živcima da pravilno funkcioniraju i povećajući razinu neurotransmitera serotonina koja podržava samo raspoloženje. Što konkretno znači da veliki broj osoba koje patite od kronične depresije, kroničnog stresa, kronične anksioznosti, redovitim konzumiranjem maslinovog ulja možete si pomoći iz ove perspektive. Bolja funkcija pamćenja, bolja funkcija koncentracije, jer blagotvorno djelujete na funkcioniranje vašega mozga. Isto tako, svi vi koji imate problema sa zglobovima, pa imate bolesti koje se nazivaju artroze, artritisi, bolne, ukočene, otečene zglobove, redovitim konzumiranjem maslinovog ulja možete si itekako pomoći. Osobe koje imaju problema, specijalno kada govorimo o samoj zdravlju kostiju, u kategoriji itekako velikog pojačavanja zdravlja kostiju snage ide redovitim unošenjem kalcija, vitamina D koji grade kosti. Upravo u tijelu zapravo može se uključiti stanice oksalata koji razgrađuju kosti, ali istraživači govore da protuupalni polifenoli maslinovog ulja mogu pokrenuti mehanizme koji pomažu u sprječavanju razgradnje kostiju i stimulirati stvaranje novih kostiju, što je nevjerojatno bitno za reći. Dakle, redovitim konzumiranjem maslinovog ulja prevenirate nastanak samih problema sa osteoporozom, osteopenijom, generalno vezano za porozne i izuzetno loše kosti, a u najvećem opasnosti ste svi vi žene, specijalno iznad 50. godine života. Redovito konzumiranje maslinovog ulja značajno pojačava vaš imunitet. Specijalno je jako bitno maslinovo ulje ukoliko zapravo niste znali da maslinovo ulje značajno povećava funkcioniranje crijevnog mikrobioma. A crijevni mikrobiom se nama nalazi naravno u tankom i debelom crijevu. To je zapravo sve ona široka lepeza, milijarde samih mikroorganizama koje nazivamo virusi, bakterije, gljivice i slične vrste mikroorganizama onoga izuzetno dobroga tipa koji nama su ključni za naše zdravlje i pojačavaju naš imunitet. I vi kada redovito konzumirate maslinovo ulje, a rekli smo specijalno organsko, ekstra djevičansko maslinovo ulje, još ako je hladno prešano, hranite crijevni mikrobiom, imate puno bolji imunitet. Redovito koristeći samo maslinovo ulje, možemo reći da uravnotežujete šećer u krvi i možete pomoći u prevenciji dijabetesa. Zdrave masti su ključna prehrambena komponenta za sve koje pokušavaju spriječiti ili upravljati dijabetesom tipa 2. U studiji iz 2017. ljudi koji su jeli najviše maslinovog ulja imali su niži šećer u krvi, natašte i 16% smanjeni rizik od samoga dijabetesa. Sve masti
pomaže usporiti apsorpciju glukoze u krvotoku što može održati stabilnost šećera u krvi, ali istraživanje sugeriraju da glavna mononezasićena masnoća u maslinom ulju, oleinska kiselina, itekako može potencirati normalizaciju funkcije inzulina u vašoj krvi. A vjerujte mi, veliki broj osoba je već sada u rezistenciji na inzulin. Jer zašto mi to znamo? Jer istraživanja su isto tako u potpunosti jasna. Računajući za 20 do 30 godina, praktično 40 do 50% odrasle svjetske populacije će imati dijabetes tipa 2. Jer, rekao sam, opet je to sve uzrok ovaj današnji modern način života, loš, zapravo generalno razmišljanje o životu, izuzetno loša prehrana i drugo. Dakle, ukoliko želite prevenirati nastanak rezistencije na inzulin i želite kontrolirati, dakle, razinu šećera u vašoj krvi na najbolji prirodan način, maslinovo ulje nam ovdje može pomoći. Isto tako, maslinovo ulje je prilično, dakle, zasitno i ono kao takvo samo po sebi ima mogućnost da vas učini sitima na dugi vremenski period. Odmah iste sekunde imate puno veću šansu da smršavite, što je izvanredno bitna situacija. Redovito korištenjem maslinovog ulja možemo reći da ono je, što se tiče samih ulja, izuzetno bitno, može se itekako s njime kuhati, jer ono što moramo reći da maslinovo ulje izdržava puno visoke temperature, maslinovo ulje suzbija oksidativni stres uzrokovan toplinom i usporava stvaranje nezdravih samih spojeva. I ono što je zapravo, dakle, još bitno za reći. Mi kada govorimo o maslinovom ulju možemo reći, ako ga samo koristite, ovo je sve vama itekako očekivajuće. Kada koristite redovito limune, dakle, morate mi itekako biti svjesni. Kada govorimo o samome limunu, iako su još, nismo sigurni odakle zapravo limun je nastao, međutim danas se razmišlja, vjeruje da je porijeklom iz Indije, Kine ili Burme. Limuni su u drevni Rim ušli u 2. stoljeću prije Krista, ali još nisu bili široko korišteni ili kultivirani u Europi do kasnije. Zapravo to se nije dogodilo do oko 1000. godine nakon Krista. Tada se limun zapravo počeo širiti na ovu mediteransku regiju, slično kao i, dakle, maslinovo ulje. Jer i maslinovo ulje i limun se smatraju dijelom one mediteranske prehrane, koje veliki broj vas zna da je itekako zdrava za vaše tijelo. I ono što je jako bitno za reći, negdje tamo u 17. stoljeću, točnije preskom 17. 18. stoljeća, negdje oko 1747. godine, jedan znanstvenik koji se naziva James Lind je otkrio zapravo da limuni ili vitamin C iz limuna može pomoći liječiti nešto što se naziva skorbut. Jer u to doba jako veliki broj osoba, specijalno mornara, je provodio na moru i oboljevaju od skorbuta, kroničnog nedostatka vitamina C, onda to nisu znali. Međutim, ono što mi danas znamo, da je limuni su itekako krcati sa vitaminom C. I mi kada govorimo o samom, dakle, limuni, oni su danas pristojan izvor kalija i vitamina C, a glavni biljni spojevi limuna su limunska kiselina. Ona je najzastupljenija organska kiselina u limunima. Limunska kiselina može spriječiti stvaranje bubrečnih kamenaca. Hesperidin, ovaj antioksidans, može ojačati krvne žile i spriječiti aterosklerozu, nakupljanje masnih naslaga unutar vaših arterija. Diosmin je antioksidans koji se koristi u nekim lijekovima koji utječe na cirkulacijski sustav i diosmin poboljšava mišićni ton i smanjuje kroničnu upalu u vašim krvnim žilama. Eritrocin, ovaj antioksidans, se nalazi u limunovom koru, limunovom soku i nešto što se naziva D-limone, što je nevjerojatno bitna perspektiva. I ove takve vrste kemijskih supstanci se nalaze u našem limunu i vi ako ćete uzeti jednu malu žličicu, dakle, soka od limuna svaki dan, opet govorimo da bi trebao biti organski proizvedeni sok od limuna, možete prije svega očekivati značajno poboljšavanje vašega imuniteta. Jer upravo izuzetno velika količina vitamina C pojačava naš imunitet, štiti naše tijelo od nastanka, recimo, specijalno bolesti gornjih dišnih puteva. Prehlade, viroze, dakle, gripe, infekcije gornjih dišnih puteva puno jednostavnije rješavate redovitim korištenjem samoga limuna, međutim, čim jačate imunitet, sve vaše potencijalne tegobe idu na puno bolju perspektivu. Redovitim korištenjem, dakle, limuna pomičemo zdravlje srca. Limun daje oko 31 mg vitamina C, što je 51% referentnog dnevnog unosa. Jedan od najimpresivnijih koristi limuna je njezin učinak na zdravlje.
Zahvaljujući visokom sadržaju vitamina C, uključujući nekoliko obroka ovoga kiselog ploda, u vašoj prehrani tjedno moglo bi se pomoći da vaše srce bude zdravo i snažno. Isto tako, redovitim konzumiranjem samoga limuna značajno poboljšavate funkcioniranje vaše kože, smanjujete nastanak od samih bora i ona vidljiva oštećenja kože specijalno idu ukoliko u vašoj koži imate sve manju i manju koncentraciju nečega što se naziva kolagen, nešto što se naziva elastin i keratin. A upravo vitamin C je onaj glavni vitamin koji će potencirati funkcioniranje vašega kolagena u koži. Ima upravo ta antioksidativna svojstva, dakle štiti vas od UV zračenja, vidljivo ćete se štititi zapravo nastanka suhe, ispucale, loše kože, međutim, ukoliko već imate problema onoga tipa sa psorijazom, ekcemima, dermatitisima i sličnim vrstama kožnih oboljenja, redovitim korištenjem limuna si ovdje možete pomoći. Dakle, limun kao takav je izvanredna namirnica za sprječavanje bubrežnih kamenaca. Ako patite od bubrežnih kamenaca, 1 ili 2 limuna u svakodnevnoj prehrani može vam značajno pomoći, zato što limuni sadrže limunsku kiselinu, a dokazana limunska kiselina povećava volumen urina i pomoć u prevenciji bubrežnih samih kamenaca, što je nevjerojatno bitno za vaše zdravlje. Isto tako govorimo da je vitamin C jedan od onih snažnih antioksidanasa koji ima antikancerogena svojstva. Upravo redovito korištenje limuna pomažete si u prevenciji nastanka raka. Isto tako, kada redovito koristite sami limun, on kao takav omogućuje vam detoksikaciju i čišćenje organizma, a samim time potencirate brže i kvalitetnije mršavljenje, što je super perspektiva. Redovitim korištenjem samoga limuna povećavate apsorpciju željeza. Željezo je nevjerojatno važan mineral za vaše tijelo. To je jedna od glavnih komponenti hemoglobina koji se nalazi u crvenim krvnim stanicama i pomaže tijelu s kisikom koje treba. Postoje mnoge skupine ljudi u opasnosti od nedostatka željeza, specijalno vegetarijanci i vegani. Osim toga, žene reproduktivne dobi u većem su riziku od gubitka krvi kroz samu menstruaciju. Upravo vitamin C pomaže u apsorpciji željeza kako bi se spriječila stanja poput anemije uslijed nedostatka samoga željeza, što je nevjerojatno bitna perspektiva. Dakle, i puno toga nama još može limun pomoći ako ga koristimo u pravilnim omjerima. I dolazimo sad do onoga najključnijeg od svega. Veliki broj dezinformacija danas kola u medijskom prostoru. I sada dolazimo do onoga najbitnijeg sa početka naše emisije. Velik broj ste puta čuli od izvora koji nisu nimalo relevantni i nisu izvori koji će vama dati pravilne zdravstvene informacije. Nažalost, veliki broj vas sluša, pa čujete jako veliki broj neistina. Dakle, veliki broj puta sam vama rekao da redovitim korištenjem limuna zajedno sa maslinovim uljem da dobijete neku enormnu bitnu kombinaciju koji će, osim ovih zdravstvenih blagodati kad ih zajednički koristite, enormno više potencirati zdravlje vašega tijela, što uopće nije istina. Zapravo ne postoji niti jedna relevantna studija koja će reći da kombinacija maslinovog ulja i limuna zajednički je puno bolje nego kada se konzumira jedno i drugo posebno. I to je zapravo poanta današnje ove emisije. Vi ukoliko koristite maslinovo ulje zajedno sa sokom od limuna, ako ga koristite posebno, apsolutno je sasvim u redu. Ako koristite zajednički, ne možete očekivati da će njihovi sastavi i njihova zdravstvena blagodati za naše tijelo biti puno veći. To su zapravo neistine, ali sami po sebi mogu imati određene zdravstvene blagodati kao sve ovo što sam danas nabrojao.